26, 66, 121. Ako ti ovi brojevi ne znače ništa, isključi mobitel i sjedni, jer ono što će se dogoditi 2026. će razbiti povijest MotoGP-a. Marco Bezzecchi, 5 uzastopnih pobjeda, 121 krug vođenih bez pauze. Rekord koji je nadmašio samog Jorgea Lorenza. I sve to s tajnim oružjem koje je Formula 1 proglasila ilegalnim prije godina. Aerodinamički F-dukt, to je samo vrh sante leda. Ali prije nego što ti ispričam kako će Aprilia poniziti Ducatija na njegovom vlastitom terenu, želim da mi ostaviš jednu riječ dolje. Samo jednu. F-duct ili ne F-duct? Misliš li da je ova tehnologija budućnost ili je to prljavi trik? Reci mi to u 2 sekunda i pretplati se, jer ti to službeni mediji neće reći. Idemo. Ponovno smo u Noaleu. Travanj 2025. Dok je cijeli padok slavio dominaciju Peka Bagnaje i magiju Marca Marqueza nad Ducatijem Desmosedici GP25, nešto se kuhalo na sjeveru Italije. Aprilia je donijela radikalnu odluku. Odluku koju nijedan drugi proizvođač nije imao hrabrosti donijeti. Nisu se namjeravali boriti za prvenstvo 2025. godine. Spremali su se žrtvovati to. A to, u svijetu motora, je kao proglasiti bankrot voljno kako bi kasnije kupili banku. Zašto? Zato što pravilnik MotoGP-a nagrađuje hrabre koji gledaju dalje od sljedeće krivine. U 2026. godini stupile su na snagu nove norme o aktivnoj aerodinamici i upravljanju vrućim zrakom iz kočnica. No, Aprilia, predvođena glavnim inženjerom Romanom Albesianom, pronašla je pravnu rupu veličine kamiona. Koncept koji je Liberty Media zabranila u Formuli 1 2020. godine, poznati F-duct. Izvorno, to je bio kanal koji je vozač zatvarao koljenom kako bi smanjio otpor zraka na pravcima. U F1 su ga uklonili jer su pretjecanja postala previše predvidljiva. U MotoGP nikada nije pokušano, bar ne na ovaj način. RSGP26 nije motor. To je respiratorni organ s kotačima. Sustav koji su razvili u Noaleu koristi dvostruki kanal, jedan prednji, koji se automatski otvara iznad 280 km/h, kako bi usmjerio zrak prema stražnjem dijelu motocikla, smanjujući negativni tlak koji usporava motocikl na pravcima. Ali evo što je dijabolično. Zatvaranjem tog kanala prilikom kočenja, zrak se preusmjerava prema unutarnjim krilima, koja generiraju monstruozno aerodinamičko opterećenje na prednjem dijelu. To je kao imati 2 motocikla u jednom. Na pravcu u Mugellu Bezzecchi je vraćao 0,3 po krugu samo s ovim sustavom. 0,3. U MotoGP-u to je vječnost. Ali ne žurimo, jer da bismo razumjeli zašto će Aprilia dominirati 2026. morate razumjeti stratešku pogrešku koju su napravili divovi. Ducati i, da, također Marc Marquez. Ducati je napravio istu pogrešku kao Honda i Yamaha prije njih. Zaljubili su se u vlastitu legendu. Godine 2025. imali su Marca Marqueza kako pobjeđuje u utrkama na motociklu dizajniranom za Peka Bagnaju. I to je funkcioniralo sve dok nije prestalo funkcionirati. Jer GP25 je bio motocikl zamišljen za ravnotežu. No, Aprilia nije željela ravnotežu. Htjela je teror. Dok su inženjeri iz Borgo Panigalea pokušavali uskladiti stil kočenja Marqueza s stabilnošću Bagnaje, Aprilia je učinila suprotno. Dizajnirali su motocikl za jednog vozača, Marca Bezzecchia, i jedan koncept, čisti napad. Koji je rezultat? Na privatnim testiranjima u studenom 2025. u Sepangu Bezzecchi je vozio 1.56.3. To je 3 sekunde brže od rekorda staze u utrci. Filtrirane telemetrije pokazivale su nešto neviđeno. RSGP26 ulazila je u zavoj s otvorenim gasom dok se F-duct zatvarao, a stražnji dio se spuštao kao da ima aktivno ovjes. Nema ga. To je čista aerodinamička magija. Vozači Ducatija izašli su iz tih testova s izgubljenim pogledom. Anonimni tehničar je rekao, ovo nije ilegalno, ali bi trebalo biti. Kao da je Aprilia pronašla gumb za laganu fiziku. Igrali smo šah, a oni su nosili hidrogensku kalkulator. Ali oprez, jer imati najbolji motocikl nije dovoljno. Trebaš pravog vozača za ekstremni koncept. I tu dolazi druga velika iznenađenja. Marco Bezzecchi. Mnogi su ga zvali nasljednikom Valentina Rossija zbog njegovog plastičnog stila, njegove ruksak iz VR46 akademije i načina na koji baca motocikl prilikom kočenja kao da mrzi asfalt.
Ali ono što nitko nije znao je da je Bezzecchi trenirao svoju tehniku aerodinamičkog klizanja od 2024. Dok je Marquez prilagođavao svoj lakat na tlo, Bezzecchi je naučio koristiti svoje tijelo kao dio F-duct sustava. On ne samo da vozi motor, on diše s njim. Na telemetrijskim slikama može se vidjeti kako pomiče torzo milimetre ulijevo na ciljnoj ravnini kako bi aktivirao drugi protok zraka koji čisti trag prednje gume. To ne radi ni jedan računalni program. To je sirovi talent oblikovan od strane tvornice koja mu je dala 24 sata dnevno pristup svom vjetrotunelu. A sada, da bi shvatio razmjere onoga što govorim, trebam da učiniš nešto brzo. Dolje u komentarima napiši jednu riječ. Revolucija, ako misliš da je Aprilia već osvojila 2026 prije nego što je počela. Ili napiši Ducati, ako misliš da Mark još uvijek ima adut u rukavu. Jedna riječ. I ako to još nisi učinio, pretplati se jer ću za 2 minute otkriti transfer koji je srušio moral cijelog padoka. Transfer koji pokazuje da Aprilia ne igra za osvajanje naslova, igra za promjenu povijesti motora. Idemo u treći čin. 1. ožujka 2026. 2 tjedna prije prvog velikog nagrada u Kataru. Aprilia objavljuje priopćenje za medije od 3 rečenice. Ali ne bilo kakvo priopćenje. Aprilia Racing najavljuje potpisivanje ugovora s Francescom Bagnajom za sezonu 2027. Apsolutna tišina u Borgo Panigale. Jer zbog toga ovo nije samo transfer, ovo je objava rata. Pecco Bagnaia, dvostruki svjetski prvak, izgubljeni sin Ducatija, odlazi u Apriliju. Zašto? Jer Bagnaia zna što dolazi. Vidio je podatke RSGP26. Tajno je razgovarao s Bezzecchijem. I zna da će 2026. Aprilia biti tako dominantna da će ugovori za 2027. godine eksplodirati poput dionica na burzi. Bagnaia ne odlazi zbog novca. Odlazi jer ne želi biti drugi u Ducatiju koji nije znao reagirati. Razmisli o veličini ovog poteza. Prvi put u modernoj eri aktivni vozač napušta dominantnog proizvođača kako bi se pridružio izazivaču samo godinu dana prije nego što taj izazivač osvoji sve. Što to govori mladima u Moto2? Što to govori sponzorima? Da je Aprilia sada središte gravitacije svijeta. I pazite, ovo nije samo za vozače. Jer zbog tihe bombe koju su ispustili u siječnju, glavni inženjer aerodinamike Red Bull F1 pridružio se Apriliji kao vanjski konzultant. Kada Formula 1 gleda prema MotoGP-u, znaš da nešto miriše na prvenstvo. Analizirajmo hladne brojke jer ovdje nema mišljenja, tu je inženjering. Na stazi Losail, gdje se vozi prva utrka 2026. Aprilijini simulatori predviđaju prednost od 0,7 sekunde po krugu u odnosu na najbolju Ducatiju. Odakle dolazi ta razlika? 3 faktora. Prvo, F-duct smanjuje otpor zraka za 12% na ravnim dijelovima bržim od 300 km/h. To se prevodi u 5 km/h više maksimalne brzine bez trošenja dodatne snage. Drugo, aerodinamičko opterećenje u zavojima velike brzine povećava se za 18% zahvaljujući preusmjerenim unutarnjim krilcima. To znači da Bezzecchi može oprostiti greške koje bi na bilo kojem drugom motociklu bile siguran pad. I treće, upravljanje gumama. Evo najljepšeg dijela. Kako motocikl generira manji otpor, motor se ne opterećuje. A kako se motor ne opterećuje, stražnja guma trpi 23% manje degradacije po krugu. Kakav rezultat? Dok Marc Marquez mora upravljati svojom gumom od 10. krug, Bezzecchi će moći napadati do crno-bijele zastave. A to, prijatelji, je super moć u MotoGP-u. No, postoji jedan sastojak koji nitko ne spominje. Pozitivna očajnost. Aprilia nema pritisak kao Ducati. Ne moraju opravdavati 300 novinara po karijeri, niti 20 vozača na startu. Imaju samo 2 službena motocikla i jednu obsesiju. Dokazati da se inovacija ne kupuje s budžetom, već s hrabrošću. Svaki dio RSGP26 osmišljen je s jednim jedinim ciljem. Pobijediti. Ne da prodaju skutere, ne da ugode zvijezdi vozaču. Pobijediti. Zbog toga su uspjeli implementirati F-duct, dok je Ducati i dalje lijepljao nove krilce dvostrano ljepljivom trakom. Dok je Honda i dalje bila zbunjena što učiniti sa svojim motorom. I dok Yamaha ostaje Yamaha, reći ću ti nešto što nije objavljeno ni u jednom mediju.
Interni izvori su mi potvrdili da je Marc Marquez testirao neku vrstu F-dukta na GP26 Ducatiju tijekom testiranja u veljači. Nije uspjelo. Zašto? Zato što koncept Aprilije nije samo cijev. To je cijeli koncept okvira. RS GP26 ima motor postavljen 7 mm niže od GP25, što spušta težište upravo dovoljno da F-duct ne destabilizira motocikl prilikom otvaranja. Ducati je pokušao kopirati to u hodu i rezultat je bio da je motocikl radio wheelie na izlazu iz zavoja. A wheelie pri 280 km/h s modernom aerodinamikom je pozivnica za bolnicu. To je ono što odvaja genije od kopija. Aprilia nije kopirala ništa. Izmislili su novu kategoriju. Ali sada razgovarajmo o onome što nitko ne spominje. Psihološki domino efekt, jer jedna stvar je imati brzi motor, a sasvim druga stvar je da ostatak padoka zna da nema nikakve šanse. A to je upravo ono što počinje da se dešava krajem 2025. godine. Ducati vozači, uključujući i samog Marqueza, počeli su pokazivati znakove frustracije na pres konferencijama. Više ne govore o pobedi, govore o ograničavanju štete. A to, za elitnog takmičara, je početak kraja. Kada vozač izlazi na stazu misleći na drugo mesto, već je izgubio. Aprilia to zna. Zato su toliko uložili u prenošenje te slike nepobjedivosti. Nije slučajno što su procurili podaci iz Sepanga. Nije slučajno što su dopustili da se F-duct vidi na špijunskim fotografijama. Žele da Ducati zna što dolazi. Žele da drhte. A u međuvremenu, u Aprilijinom boksu, mir je apsolutan. Bezeki čak ni ne gleda vremena drugih tijekom treninga. On slijedi svoj program. Njegov inženjer mu šapće u uho podatke koje nitko drugi nema. A kada izlazi na stazu, ne bori se protiv nikoga. Bori se protiv vremena. To je razina. Govorimo o vozaču koji je toliko internalizirao motor da njegove telemetrije izgledaju kao da su generirane računalom. Bez skakanja gasa, bez naglih kočenja, bez ispravki smjera. To je savršena linija, a ta savršenost moguća je samo kada je motor toliko dobar da se vozač može potpuno osloniti na njega. Već ima onih koji ovu situaciju uspoređuju s dominacijom Honde 2014. ili Ducatijevom dominacijom 2022. ali te usporedbe su nedovoljne. Jer su u onim godinama dominaciju temeljili na genijalnom vozaču ili superiornom motoru. Ovdje se dominacija temelji na cjelovitoj filozofiji. Aprilia je reinventirala odnos između vozača i stroja. F-duct nije dodatak. To je osovina oko koje se vrti sve ostalo. Okvir, ovjes, elektronika, čak i položaj vozača. Sve je dizajnirano tako da taj kanal funkcionira. I to je upravo ono što otežava njegovo kopiranje. Ne možeš kopirati samo jedan dio. Moraš kopirati cijeli koncept, a to traje godinama. Dok Ducati pokušava reagirati, Aprilia već razmišlja o 2027. No, nije sve tako jednostavno. Postoji upozorenje. Rizik. Nešto što može uništiti san Aprilije. F-duct je mehanički sustav. Ima pokretne dijelove. U sportu gdje vibracije razbijaju matice i zavarivanja, što se događa ako se taj kanal zaglavi u pogrešnom položaju u najbržem zavoju Phillip Islanda? Što se događa ako Bezeki ostane bez tog potiska od 5 km/h u borbi kotač uz kotač s Alexom Marquezom? Pouzdanost. To je Ahilova peta. Aprilia je izgradila švicarski sat usred potresa. A švicarski satovi, kada zakažu potpuno. No, oni to znaju. Zato su angažirali Bagnaju za 2027. Jer čak i ako RS GP26 eksplodira u 3 utrke, imaju dvostrukog prvaka koji čeka da pokupi komade. To je inteligencija. Ne samo pobijediti sada, pobijediti uvijek. I ovdje ulazi još jedan faktor koji gotovo nitko ne razmatra. Uloga satelitskih vozača Aprilije 2026. godine. Jer iako službeni motocikl privlači svu pažnju, tim je odvojio 2 RS GP26 s gotovo identičnim specifikacijama za klijentske timove. I to potpuno mijenja dinamiku utrka. Dok Ducati mora dijeliti motocikle različitih specifikacija među svojih 8 vozača, Aprilia će imati 4 identična motocikla koja generiraju stalne podatke. To znači da će Bezeki svaki vikend imati 4 puta više informacija o ponašanju guma, evoluciji staze i mapama motora. Satelitski vozači nisu mu konkurencija, oni su mu oči na stazi. A kada se jedan od njih uspije provući između Ducatija, taktički kaos je apsolutan.
Jer Marquez ne zna koga napasti, ne zna hoće li se taj satelitski Aprilia braniti ili će pustiti Bezekija. To je nevidljiva, ali razorna prednost. U međuvremenu, što radi Honda? Pa, ista stara Honda. Hitni sastanci, ambiciozne izjave i nijedno stvarno rješenje. Njihov problem nije aerodinamički, već strukturni. Nisu uspjeli privući mlade talente, nisu uspjeli zadržati svoje inženjere i, što je najgore od svega, nisu uspjeli pročitati pravilnik. Godine 2026. Honda će i dalje biti sjena onoga što je bila i Yamaha. Dobro, Yamaha i dalje gubi između ravnog motora koji ne gura i okvira koji funkcionira samo kada su temperature savršene. Jedini koji bi mogao parirati je KTM, ali njihova oklada na karbonski okvir još nije donijela očekivane rezultate. A kada imate Pedra Acostu kako se žali da motor ne skreće, znate da je problem ozbiljan. Tako da je panorama jasna. Aprilia je odigrala svoje karte s kirurškom preciznošću. Žrtvovali su 2025. Inovirali su tamo gdje se nitko nije usudio i izgradili projekt koji gleda dalje od sljedeće nedjelje. I sada, kada se semafor ugasi u Kataru, svi ćemo znati ono što neki već naslučuju, da će 2026. biti godina zvijeri iz Noalea. No, ne možemo završiti bez razgovora o nasljeđu, jer ono što Aprilia radi nije samo osvajanje utrka. To je promjena načina na koji se konstruiraju motocikli MotoGP-a. Za nekoliko godina svi proizvođači će imati neki oblik sustava aerodinamičkih kanala. To već znamo. No, Aprilia će biti zapamćena kao ona koja je to učinila prva, kao ona koja je razbila kalup, kao ona koja se usudila pogledati Formulu 1 i rekla: ono što ste vi zabranili, mi činimo legalnim. I kada povijesne knjige preispituju ovo doba, ime Marka Bezekija će se pojaviti uz imena Rossija, Marqueza i Lorenza. No, s jednom nijansom. On nije pobjedio zahvaljujući nadljudskom talentu niti beskonačnom proračunu. Pobjedio je zahvaljujući ideji, ideja koja je nastala u vjetrotunelu u Noaleu, jedne kišne zore, kada je inženjer upitao: što ako zrak nije neprijatelj, već najbolji saveznik? Prema prediktivnim modelima tima za podatke, ako Bezeki zadrži ritam s testovima, završit će sezonu 2026. s 12 pobjeda, 8 pole positiona i titulom s 4 utrke viška. To bi bilo dominantnije od vrhunca Marka Marqueza 2014. i dominantnije od vrhunca Valentina Rossija 2005. Govorili bismo o najbrutalnijoj sezoni 21. stoljeća. I najbolje od svega je što se ne nazire zamjena, jer s Bagnajom već potpisanim do 2027. Aprilia jamči da promjena vozača neće biti problem. Naprotiv, Bezeki i Bagnaja se dobro slažu, poštuju se. I najvažnije, nitko od njih nema ego koji bi zahtijevao motocikl po svojoj mjeri, prilagođavaju se. A motocikl poput RS GP26, koji nagrađuje glatkoću i preciznost, savršeno odgovara obojici. Zamislite da ste na startnoj liniji u Kataru. Nedjelja, 8. ožujka 2026. Svjetla se gase. Bezeki starta s pole positiona. Na prvoj ravnini već ima 2 metra prednosti, jer F-duct daje dodatni potisak. Na kočenju u prvom zavoju kanal se zatvara i motocikl se zabija u tlo kao čavao. Marc Marquez pokušava ga pratiti, ali GP26 počinje imati problema s prednjim gumom. Na 5. krugu Bezeki je već otvorio sekundu i 2 desetinke. Na 10. krugu gotovo 2 sekunde. I tada se događa nevjerojatno. Preko radija inženjer Aprilije kaže: Marko, počni upravljati. Upravljati sa 2 sekunda prednosti. Da, jer si mogu priuštiti luksuz da ne istiskuju motor. To je zastrašujuće. Kada vozač pobjedi bez znojenja, ostali se urušavaju. I to je ono što ćemo vidjeti 2026. opći kolaps. Ducati se bori da bude najbolji od ostalih. KTM se moli da padne kiša, a Aprilia slavi svake nedjelje kao da je još jedan trening. Dakle, znaš već. Travanj 2025. Aprilia je žrtvovala sve. Ožujak 2026. ubrat će plodove. Bezeki će biti prvak. F-duct će biti legalan još barem 1 sezonu. A Ducati će morati objasniti svojim investitorima zašto su propustili vlak povijesti dok su pokušavali kopirati tim koji je imao manji proračun, manje vozača i manje medija. No, sve ovo ne bi bilo moguće bez jedne stvari. Bez onih koji gledaju dalje od sljedeće krivine. Onih koji razumiju da inovacija nije buka, to je pretplata na znanje. A ti
koji si stigao do ovdje, koji si izdržao ovu sveobuhvatnu analizu revolucije u Noaleu sa svim njezinim tehničkim tajnama, eksplozivnim transferima i psihološkom dominacijom, sada je tvoj red. Dolje u komentarima napiši samo jedan broj, 26. za 2026. za motocikl koji će sve promijeniti. A ako ti je ovaj video izazvao onaj osjećaj koji imaš kada motor zavrišti na 19.000 okretaja, pretplati se. Jer ovo je tek početak. U sljedećim tjednima detaljno ćemo analizirati sustav stražnjeg ovjesa RS-GP26 i kako on interagira s F-daktom. Ne propusti to, ja se opraštam. I zapamti, fizika ne razumije imena, samo otvorene kanale.